poštovani članovi obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, poštovani branitelji iz okolnih mjesta, gradova, općina, koji ste danas naši gosti, sve vas srdačno pozdravljam i čestitam vam Dan ponosa, Dan hrvatskih branitelja. Evo i 30 godina nakon raspada bivše države traju ti prijepori oko pitanja samog raspada, pa onda posljedično traju i prijepori oko uzroka sukoba koji su pratili raspad te države. Stoga valja podsjetiti na različite politike koje su bile na javnoj pozornici uoči i tijekom samog raspada, ali koje postoje i danas, kako bismo bolje razumjeli i uzroke i posljedice tog procesa. Znamo dobro što se događalo u Europi, bolje reći u istočnoj Europi, u tim više nacionalnim socijalističkim zemljama. Dakle, one su se počele raspadat, a u bivšoj državi zapadne sastavne republike su počele manje više javno iznositi stavove o potrebama demokratizacije društva, pa do onih o potrebama konstituiranja zasebnih država na prostoru bivše Jugoslavije. Bosna i Hercegovina zbog svoje specifičnosti kao više nacionalna zajednica, sastavnica te kvazi federacije, našla se u posebnom položaju zbog svojih specifičnosti, naravno. Podsjetimo da su u njoj bili najbrojniji muslimani koji su se tada i nacionalno izjašnjavali kao muslimani, da su se oni okupili oko stranke demokratske akcije koju je predvodio Alija Izetbegović i da je primarni cilj tog političkog okupljanja, kako to oni iznose, kako su to i zapisali u svojim temeljnim dokumentima, konfesionalno zajedništvo svih muslimana u Jugoslaviji. Točno tako piše u osnivačkim dokumentima stranke SDA, odnosno citirajući precizno njezina predsjednika Aliju Izetbegovića koji kaže da je SDA pretendirala postati stranka svih muslimana u Jugoslaviji. Zbog ovakvog političkog stava muslimansko je vodstvo često koketiralo sa srpskom politikom takozvanog očuvanja Jugoslavije. Nećemo posjećati na sve te manje više znane ili neznane sporazume koji su na tom fonu potpisani ili polutajno vođeni. A budućnost tadašnje Bosne i Hercegovine također unutar Jugoslavije razmatrali su reformirani komunisti koji su htjeli produžiti neku vrstu, kako su to oni zvali, represivne tolerancije. Možete zamisliti koja je to tolerancija koja je represivna. A sve to s ciljem očuvanja zajedničke države. Hrvati su, odnosno politički organizirani Hrvati, tada bili jedini u Bosni i Hercegovini koji su jasno i glasno zagovarali otvoreno secesionistički program u odnosu na Jugoslaviju i kao takvi, to možemo i trebamo uvijek ponavljati, odigrali su glavnu ulogu u definiranju budućnosti Bosne i Hercegovine. Javno su zagovarali samostalnost u odnosu na Beograd. Podržali smo referendum. Ispunili smo jedan od preduvjeta koje je Europska tadašnja zajednica
postavila da bi uopće razmatrala priznanje Bosne i Hercegovine, a to je referendum. I ne samo to, nego smo i predložili referendumsko pitanje koje je već tada trebalo definirati neke stvari, to jest unutarnji ustroj Bosne i Hercegovine, koje je odbijeno i nikad nije razmatrano na Skupštini Bosne i Hercegovine, a koje je, kao što vidimo, temeljno pitanje svih političkih prijepora danas. Podsjetit ću, kad sam spomenuo uvjete Europske zajednice, da je Europska zajednica postavila dva uvjeta. Jedan je bio provesti referendum, a drugi je bio dogovor o ustavnom ustrojstvu Bosne i Hercegovine. Podsjetit ću i na to da je takav dogovor bio potpisan u uoči referenduma, ali nakon priznanja Bosne i Hercegovine muslimanska strana je povukla svoj potpis taj s tog dogovora i s tim se hvala, recimo, u sjećanjima Alije Izetbegovića, on to predstavlja svojom mudrom politikom, a ne dvoličnom ili duplom ili kako je to već objektivno jest. I danas imamo Bosnu i Hercegovinu formalno nezavisnu, samostalnu, ajmo reći, državu formalnu, koja je definirana u Dejtonskom mirovnom sporazumu i njime podijeljena na dva dijela, što nam je poznato da o tome ne trošimo riječi. Ali isto tako znamo da takva država, odnosno da sastavni element te države, nisu razvili one potrebne potencijale ili toleranciju, nemaju unutarnji društveni dogovor da bi se takva država mogla kretati u onom pravcu demokratizacije, u pravcu razvijanja ljudskih prava i tome slično. Taj nedostatak se pokušava nadoknaditi autoritetom visokog predstavnika, kako ga zovu, OHR-a, koji raspolaže svim ovlastima, koji je, ajmo reći, vlast nad vlastima. Izirano ne samo ratom, nego li i tako, da kažemo, nepravednim mirom. I u takvim okolnostima vladari oni propagandističkih centara, govorim prije svega o dominantno muslimanskim bošnjačkim elitama, pokušavaju stvoriti jedan mit o stoljetnoj toleranciji, multikulturalizmu u Bosni i Hercegovini, koji bi sačuvao Bosnu i Hercegovinu svih tih stradanja da nije bilo, kako oni kažu, vanjskih upletanja, odnosno nacionalizama Beograda i Zagreba. Ovako prebacivanje odgovornosti vrlo je lako činjenično demantirati. Jer izjednačiti odgovornost Miloševića je ekspanzionističke politike sa Tuđmanovom suverenističkom povlačilo bi za sobom jedan zaključak da nije bilo političke krize dok Tuđman nije došao na vlast, a to je bilo u travnju 90. A koliko je to netočno, to svi mi znamo, čak i oni koji to nisu, koji nisu svjedočili ili su mlađi, mogli su to vrlo lako iz sredstava javnog informiranja saznati. Sjećamo se kriza od 80. godina i tako dalje. I na ovakvu se tezu, naravno, lijepe i oni takozvani reformirani komunisti koji su nestankom Jugoslavije izgubili svoj politički oslonac u tom unitarističkom jugoslavenstvu. I sad su dobili priliku to kompenzirati kroz nekako bosanstvo kao jedan novi nacionalni politički projekt, stvaranje nekakvog bosanstva kao novog identiteta. Teze o tim izvanjskim neprijateljima i onima koji izvana remete to tisućgodišnje bosansko idilično stanje, u stvari služe kao loša isprika za vlastito nesnalaženje i neprepoznavanje tog vremena i signala nužnosti tog vremena. Kako bi se te povijesne činjenice potisnule na margine ili potpuno izbrisale iz javnog sjećanja, a da bi se izgradio mit
o nekakvom nepostojećem utopijskom bosanstvu koje su uništili ili uništavaju vanjski neprijatelji. Uvijek, jednom je to Zagreb, jednom je to Beograd, jednom je to međunarodna zajednica i tako dalje. To sam danas spomenuo. Sam Izetbegović, sadašnji vođa muslimanski, jednom je rekao kako je srpska hegemonija glavna bolest Jugoslavije. Međutim, Izetbegoviću to saznanje i znanje nije smetalo da u Bosni i Hercegovini pokuša uspostaviti dominantnu poziciju za svoj narod u odnosu na druge onog trenutka kad je on u toj Bosni i Hercegovini postao brojniji. Citirat ću iz knjige Smrt Jugoslavije, Lavoj Silber, što o tom kaže. Ono što je Milošević imao na umu za Jugoslaviju, Izetbegović je zdušno prihvatio igrati u Bosni i Hercegovini, čim je shvatio da će se jugoslavenska zajednica neminovno raspasti. Dakle, to su uočili strani promatrači, čim je shvatio da jugoslavenska zajednica se raspada, tek tada su oni prihvatili ideju samostalne Bosne i Hercegovine, ali sa onom bolesti da budu dominantni u njoj, kao što su neke Srbi htjeli biti dominantni u Jugoslaviji. U republikama bivše Jugoslavije, dakle, bilo je jasno da će se ta zajednica raspasti, da će nestati političke karte svijeta. Međutim, isto tako je bilo jasno da se s tim neće olako pomiriti Srbi i srpska politika, koja je apsolutno dominirala u svim segmentima te države. Znamo da je instrument te države i te politike bila Jugoslovenska narodna armija kao oružana sila, kao vojna snaga. I prisjetimo se da 1988. kada je Skupština Srbije nasilno ukinula status autonomnim pokrajinama Vojvodine i Kosovo, da ista ta Jugoslovenska armija nije ništa poduzela da bi to nasilje zaustavila. Međutim, 1991. ta armija protuzakonito djeluje kako bi zaštitila tobože državu od građana koji su se izjasnili slobodno na demokratskim izborima. Da bi već 1991. podsjetimo se, oduzela oružje teritorijalnoj obrani, koje je bilo vlasništvo općina. Da bi 1991. u rujnu zauzela Dubrovsku visoravan, prodirući na jug do Slanoga, pri čemu čini zvjerske zločine u naseljima nastanjenim Hrvatima. Zauzeli su istodobno aerodrom u Mostaru. Ta vojska pod apsolutnom kontrolom indoktriniranih, debelo indoktriniranih, uglavnom srpskih komandanata i oficira, zauzela je 1991. u ljeti i Kupres, Kupresku visoravan. I tim činom je potpuno izolirala Hercegovinu, koja je dominantno nastanjena Hrvatima. Predsjedništvo tadašnje još uvijek Socijalističke republike Bosne i Hercegovine formalno je figuriralo kao vrhovni zapovjednik oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Dakle, snaga kojih nema. Predsjedništvo je tada muku mučilo. Kako uopće popuniti s članovima sastav predsjedništva, jer su ostavke pljuštale, znamo da su Srbi napustili predsjedništvo poslije referenduma, odnosno proglašenja samostalnosti, da su pod vodstvom SDS-a i Radovana Karadžića osnivali svoje autonomne oblasti, te 24. listopada 1991. proglasili i Skupštinu Srpske republike Bosne i Hercegovine. Bilo je iluzorno očekivati
da bi te novoizabrane vlasti u Sarajevu mogle pružiti bilo kakvu zaštitu od agresije koja je već bila pokrenuta. Slikovito, citirat ću izjavu Alije Izetbegovića sa sjednice predsjedništva, dakle tog vrhovnog komandanta oružanih snaga kojih nema, od 4. svibnja 1992. godine. Citiram. Mi ne smijemo otjerati UNPROFOR iz Sarajeva, čovječe. Nemoj da se igramo s njima. Oni su nam jedino oko ovdje kroz koje gledamo svijet. Nema telefona, nema ničega više. Mi smo otkinuti. Pošta nam ne radi. Mi nemamo više veze sa svijetom. Završen citat. To je, dakle, citat koji odražava stanje u tom predsjedništvu, odnosno u tijelu koje bi trebalo biti vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Zato SDA, da formalne institucije nemaju nikakvu moć, da su otkinute, kako kažu, od ostatka svijeta, oni prvi kreću u osnivanje paralelnih, jednonacionalnih i paravojnih institucija. Početkom svibnja 1991. godine osnovana je Patriotska liga kao stranačka vojna formacija, odnosno oružano krilo Vijeća nacionalne obrane muslimanskog naroda, tako su ga nazvali. I sve se to događa prije osnivanja Hrvatske zajednice Herceg Bosne 18. studenog 1991. Dakle, to su Bošnjaci, tadašnji muslimani, osnivali svoje jednonacionalne političke i vojne strukture. Javno su iz službenih institucija pozivali agresora JNA da zaštiti narod, da čuva zemlju i promovirali ideju da rata neće biti jer je tu armija koja će nas zaštititi. Mi sad se sjećamo prosvjeda u Sarajevu 92. godine, 1992. godine pred televizijom, pa da prosvjedi protiv cijepanja poslovi unutarnjih poslova i tako dalje. Dakle, i dok se to javno publiciralo, tamo se tajno snivalo svoje jednonacionalne paravojne jedinice. Jer smo trebali biti naivni, pa vjerovat takvoj priči. Nismo bili naivni i to nam se ni danas ne oprašta. Ni danas se kao ni tada ne prestaje upirati prstom, optuživati Hrvate što su organizirali i branili svoje postojanje. Trebali smo jeli biti lojalni tim središnjim vlastima, istim onim vlastima koje su bile, kako kažu same, otkinute od ostatka svijeta. Istim onim vlastima koje su pričale, a drugo radile, ali isključivo s ciljem zaštite samo jednog naroda. Po priznanju Sefera Halilovića, Patriotska liga je još u veljači 1992. godine, dakle prije priznanja Bosne i Hercegovine, imala 120 tisuća naoružanih ljudi. Dakle, prije priznanja Bosne i Hercegovine kao samostalne zemlje. A kakve su to bile formacije i kako su štitile muslimane od agresora? Najbolje će reći jedan zaključak sa sjednice predsjedništva koje se održalo 2. ožujka 1992. Dakle, jedan dan nakon provedenog referenduma. Sjednica predsjedništva je donijela nekoliko zaključaka Zaključak pod brojem 6 kaže ovako. Da se odmah raspusti krizni štab predsjedništva Socijalističke republike Bosne i Hercegovine s Ejupom Ganićem na čelu kao neustavni organ. Zamislite, predsjedništvo ima krizni štab i donosi zaključak da je taj krizni štab neustavni organ. Dalje. Da se hitno razoružaju paravojne formacije zelene beretke koje javno djeluju u Sarajevu, štiteći između ostaloga i kriminalce počinitelja zločina. Citat zatvoren, dakle zaključak broj 6 sa sjednice predsjedništva. Kako su te kriminalne zaštitnici kriminala i počinioci zločina odjednom presvukli dresove, prešli u obrambene snage središnje vlasti, to jest formirali armiju Bosne i Hercegovine. Oni su nukleus armije Bosne i Hercegovine.
A u fabriciranom javnom narativu Herceg Bosna je podrivala te institucije, a zelene beretke su ih jačale, ti zaštitnici kriminala i počinioci zločina. Upornim pokušajem dekonstituiranja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i danas je najveća prepreka upravo Hrvatska zajednica Herceg Bosna i Hrvatsko vijeće obrane koji nisu podrivali središnje institucije jer ih nije bilo potrebe podrivati. Nikakve potrebe, nego su branili svoj narod od agresora. I svijest o tome i danas mora biti najbolja obrana, ne samo hrvatskog prava u Bosni i Hercegovini i na Bosnu i Hercegovini, nego i same Bosne i Hercegovine kao zajedničke zemlje triju konstitutivnih i jednakopravnih naroda, ako je takva BiH tim središnjim vlastima uopće cilj. Nažalost, u to moramo sumnjati jer vidimo da se ova zemlja lagano izručuje onima koji je nisu ni htjeli, onim što se sami nazivaju probosanskim patriotima. Da je bilo do njih, ova zemlja nikada ne bi ni bila samostalna zemlja. Ko zna kako bi završila. Čuvajmo tu svijest, čuvajmo svijest o tome i čuvajmo uspomenu i gajemo pijetet prema našim poginulima. Još jedan put sretan na ovaj dan Hrvatskih branitelja.